To su znakovi predoziranja vitaminom K. Primarni znakovi predoziranja vitaminom K su probavni. Ljudi se obično osjećaju mučno ili mučno, a često i povraćanje. Proljev je također česta pojava kako se tijelo pokušava riješiti viškova. Mala djeca i oni koji su imunosna kompromitacija ponekad su također skloni razvoju žutice, žutilo kože povezano s lošom funkcijom jetre, osip na koži Iritacija i niska razina željeza u krvi. Većina predoziranja nije ozbiljna i prirodno će se riješiti vremenom, pod uvjetom da se prekine uporaba vitamina. Ipak, ako simptomi traju dulje od jednog dana, ljudima se obično savjetuje da potraže liječničku pomoć kako bi isključili potencijalno ozbiljna stanja. Vitamin K vitamin koji je topiv u mastima i odgovoran je za proizvodnju faktora zgrušavanja krvi. Bakterije ga proizvode u tankom crijevu, a nalaze se u zelenom lisnatom povrću, mesu i mliječnim proizvodima. Vrsta koja se nalazi u hrani poznata je kao vitamin K1 ili filokinon. Vitamin K2, skupina spojeva poznatih kao menakinones, proizvodi se u tijelu. Treća vrsta, vitamin K3 ili menadion, Sintetička je inačica i najčešće je povezana s predoziranjem vitaminom K. Teško je, ako ne i nemoguće, predozirati se vitaminom koji se pojavljuje u hrani, jer bi za dobivanje dovoljno reakcija bilo potrebno mnogo više hrane nego što bi normalni ljudi mogli jesti. Dodatak i čisti ekstrakti su obično tamo gdje postoji rizik. Vitamin K je dostupan u dodacima za osobe koje ne dobivaju dovoljno u prehrani kao i one s poremećajima zgrušavanja krvi. Većina overtecunter dodataka i multivitamina sadrži vitamin K1, jer je manje vjerojatno da će biti povezan s predoziranjem. Osim toga, injekcija vitamina K1 rutinski se daje novorođenčadi u Sjedinjenim državama i dijelovima Europe. Novorođenčeva crijeva još ne sadrže bakterije, a vrlo malo vitamina K se prenosi u majčinom mlijeku. Predoziranje vitaminom K kod novorođenčadi može biti vrlo ozbiljno jer može uzrokovati hemolitičku anemiju, ozbiljan poremećaj uzrokovan preranim rupturom crvenih krvnih stanica. Sprečavanje toga je obično pitanje posvećivanja, pozornosti doziranju i težini bebe. Probavni problemi su među najčešćim simptomima predoziranja i obično počinju blago. Ljudi se mogu osjećati pomalo mučno ubrzo nakon uzimanja dodataka prehrani, a osjećaj mučnine obično je najizraženiji kada sjedite ili stojite brzo. Može se pojaviti i povraćanje i proljev, iako ako traje duže od jednog dana ili će možda biti potrebna liječnička pomoć kako bi se spriječila ozbiljna dehidracija. Žutica je stanje obilježeno viškom razine bilirubina u krvi koje jetra ne može obraditi ili filtrirati. To obično uzrokuje kožu i oči da preuzmu žutu pigmentaciju i mogu biti smrtonosne ako se ne liječe. Smatra se da prekomjerne razine vitamina K u krvotoku mogu pokrenuti probleme apsorpcije, a u većini slučajeva prestanak uzimanja lijeka će preokrenuti problem. Anemija koja je nedostatak željeza u krvi, još je jedna mogućnost. U ovom slučaju, višak razine K može spriječiti da se željezo sintetizira iz hrane. Nedostatak željeza može biti ozbiljan, tako da je brzo ispravljanje problema često vrlo važno. Osobe koje imaju predoziranje vitaminom K također mogu razviti osip ili mrlje svržbež, nadraženu kožu. One se mogu pojaviti najviše bilo gdje na tijelu, ali su najčešće na rukama i rukama. Ponekad se svrbež može ublažiti kremama ili pomastima, ali ne uvijek, jer je većina stvarne iritacije unutarnja to se samo manifestira na koži. Trudnice se uglavnom obeshrabruju u uzimanju dodataka vitamina K i rizici za nerođenu djecu nisu pažljivo proučavani. Osim toga, djecu koja uzimaju dodatke vitamina K treba pažljivo pratiti zbog simptoma predoziranja. Vitamin K3, koji je najvjerojatnije otrovan, obično se ne preporučuje djeci, a u svakom slučaju sve doze treba pažljivo pratiti i kalibrirati prema djetetovoj težini. Postoje i drugi problemi s vitaminom K osim predoziranja. Alergijska reakcija je moguća, a veća je vjerojatnost kod vitamina K3. Osobe s određenim bolestima ili stanjima trebaju konzultirati liječnika prije uzimanja vitamina K. Pacijenti s bolestima jetre mogu patiti od nuspojava, kao i osobe s nedostatkom glukoza 6 fosfade dehidrogenaze. Zarezoni s intestinalnim problemima, kao što je iritabilna bolest crijeva, možda neće moći apsolutno apsorbirati ovaj vitamin oralno tako da je poželjan i oblik. Osim toga, bolesnici koji uzimaju varfarin ili druga sredstva za razaljeđivanje krvi ne smiju uzimati dodatke vitamina K jer mogu djelovati protiv njih. Oni koji uzimaju razaljeđivače krvi također trebaju održavati konzistentnu razinu prehrambene vitamina K. Vitamin K se ponekad daje pacijentima koji su uzimali previše razaljeđivača krvi drugi lijekovi pa čak i neki biljni dodaci mogu dovesti do negativnih interakcija a kao takva važno je da bilo tko razmišlja o dodavanju ovog vitamina konzultaciji s pružateljem zdravstvene skrbi za osobniju procjenu rizika